Na Balkanu, gdje svaki kamen pamti 1000 priča o ratu i pomirenju, pravo pitanje nije može li doći mir, već imamo li snage da oprostimo, razumijemo i zajedno gradimo budućnost dostojnu naše djece. Ako svakodnevni život učinimo prostorom za susret, a ne za podjelu, polako brišemo granice između nas i njih. Djeca u istim školama, zajednički sportski timovi, umjetnički projekti i poslovne saradnje mogu stvoriti novu generaciju koja vidi čovjeka, a ne naciju. Eliminacija političkih i medijskih manipulacija. Dugoročni mir ne dolazi sam od sebe. Potrebno je suzbiti politiku straha i nacionalističke narative koje hrane nepovjerenje. Kada mediji prestanu širiti podjele, a političari shvate da se snaga ne gradi na mržnji, otvorit će se put istinskom suživotu i zajedničkom razvoju. Prošlost ne treba zaboraviti, već naučiti kritički i bez mržnje. Ako obrazujemo mlade da razumiju sve strane istorije, razvijamo empatiju i svjesnost o zajedničkim žrtvama. Samo tako možemo stvoriti društvo koje gradi mostove umjesto zidova između naroda Balkana.